Y hace 100 santoga, ja som spomenul niekoľko druhých imen a veľmi by reči to, da Vlado Gotovac nije ušao u 500 ljeća hrvatske književnosti. Vlado Gotovac nije primljen u Akademiju znanosti i umjetnosti. Oni takvi kao on nisu bili rado viđeni. Možda i zato što podsjećaju ostale na ono što sami nisu pravovremeno učinili. U našoj drevnoj ustanovi koja nam je dala ovdje gostoprimstvo Matici Hrvatskoj, bio je predsjednik onoliko dugo koliko je trebalo da se zamjeri vlasti i da to prestane biti. Još jedna sitnica o kojoj se često govori, sitnica, stvar o kojoj se često govorilo, je li Vlado Gotovac hrvatski Haler? Nije postao hrvatski Haler. Ili zato što Hrvati nisu umjeli iznjedriti svoga Halera, ili zato što je Vlado, ja mislim, to mnogo više bio pjesnikom nego predsjednikom. To je jedna, čini mi se, stvar koja je važna. Da, zanimljivo, kad sam već uzeo riječ, a nisam mislio uzeti, rekao bih to da je svojim riječju i primjerom uspio svemu dati jedan kritički diskurs koji je novi, koji još nije iskorišten. Ja se sjećam riječi koje sam čuo dva puta u Rimu i jednom u Zagrebu. Kratke rečenice. Tuđman je kič. I to je Vlado Joko, nisam jedini koji je to čuo i to su tako ja sam malo čas došao do tog citata, njegov ljubav je bila čista, a nada časna, a mi se učinila ono za što je bila sposobna. Uvijete, cijeli jedan program na tome, te tri, četiri dana. Cijeli jedan program, cijela jedna poetika. I Vlado Gotovac nije postao naš Havel. A mi smo naš pet klub bili prvi u Evropi koji je branio Havela, izrivali smo ga. I se reče jednu malu stvar, naš je mnogo volio Ber. Ber je bio lijevi katolik u Njemačkoj. Vidio, imao je smjelosti govoreći da se o zrcalu, vidjeti se o zrcalu, mi Njemci moramo se vidjeti u zrcalu. I mi se moramo vidjeti u zrcalu, Srbi se moraju vidjeti u zrcalu. I tako dalje. To je jedna veoma važna stvar i Bern je bio taj koji je pomogao da dođe slučaj Gotovca do Helsinškog odbora, do nekih stranih institucija. Sreli smo se, sviđa se dobro, kore Ohridskog jezera. On je pročitao neke prijevode o Gotovčevim pjesama, čuo je za Gotovčevu suprugu, za njegovu čer, čuo je za cijelu priču. Havel je već je bio takva situacija, bude pasno, sjećam se da je zamolio nas da odnesemo ženi Vaclava Havela 10.000 maraka i ženi Saharova. To je prilika u vezi s Gotovcem u ovom kontekstu da se kažu neke stvari koje su međunarodne, koje su svjetske, koje pokazuju neke trendove. Hvala. Dobro, onda Datika Večerina, oprosti, nisam... Ništa, samo nešto kratko sam se sjetila u vezi sa velikim talentom retoričkim Vlade Gotovca. Kad sam kao početnica odvjetnica slušala svaki dan njegovo prvo suđenje, moram reći, osim njegove hrabrosti, da je svojim govorničkim sposobnostima, a morao je govoriti i kao pjesnik, i kao filozof, i kao optuženik, koji je bio okovan policajcima, milicajcima oko sebe, da je svojim govorom nadvisio sve pravnike i suce i sve ostale. Osim što je njegov tada odvjetnik, pokojni doktor Zaninović, koji inače bio civilist, održao jedan zaista divan govor, dostojan Vlade Gotovca. I onda sam mislila, Rimljanin je rekao, da li homo est qualis eius est oratio. I bila mi je čast posebno osnivati HSLS sa Vladom Gotovcem. Ja ću biti vrlo kratak. Dakle, citiram članak gospođe Jasne Čurković-Nimac iz fragmenata koje smo dobili sinoć. Jedna rečenica. Vlado Gotovac je vrlo rijetko bio ozbiljno shvaćen. Moj kolega Boris Pavelić u subotu u Novome listu
pledira da se demistificira Krilatica da je Gotovac bio osrednji političar. Ja molim gospođu i molim profesora Koštena i ko se još želi javiti da nam pomognu da damo neku ocjenu. Ja znam da je to teško, ali da li stoji Predrag kaže da je on bio bolji pjesnik. Da li stoji ocjena koja se ponavlja, čitali smo ovih dana u Večernjaku, da je Vlado Gotovac bio osrednji ili slabo shvaćeni političar? Čovjek za mase, nego za pojedince. Mislim, njegova misao toliko, kad se čita njegova djela, vrlo komplicirana, složena, kaže se hermetički zatvorena. Prema tome, mislim da su Vladu i pojedincu zaista obrazovani ljudi mogli shvatiti. Ali isto tako mi se ne sviđa da politika je briga za opće dobro. Kad se politiku promatra kao politički pragmatizam ili u makijavelističkom smislu, onda možda nije bio. Ne. Ali mislim da mi danas, ne znam, kad govorimo o Vladi Gotovcu često, možda to mi je malo čudno, ne? Da se pita da li je Vlado Gotovac bio dobar političar jer je kao imao neke velike ideale. Ne? A kad se govori o svim nekim drugim političarima, onda je normalno da su to političari. Evo, to mislim da je možda što mene čudi. Ja sad, da, možda ne skuži. Jedna rečenica, mislim da ta rečenica nije Vlado bio ni lijevo, ni desno, nego na pravcu. To je vrlo važno. Bilo je na pravcu. Kad me Dragović dozvao samo jedna ili dvije rečenice, ja mislim da je Vlado Gotovac u 90-ima, dok je bio političar, slijedio svoju zvijezdu. Da nije, možda bi dobio više, koji postotak više, koji glas ili koji postotak više na izborima. Ali onda je trebao kalkulirati i činiti kompromise. Zasigurno bi to trebao, da bi to trebao raditi. Ali kakve kompromise i s kim i na koji način, trule kompromise, pa onda više Vlado Gotovac, ja mislim, ne bi bio Vlado Gotovac. I utoliko, ako uzmemo da je, ako onda konstatiramo nakon ovo što sam rekao, da je bio loš političar, da, možda je bio uistinu loš političar. Ali onda više ne bi bio Vlado Gotovac. Nije bio uspješan političar. Izvolite. Ovo je bilo što je dobro, vidite. Ja dodati samo nekoliko riječi na način u temu odnosa Vlade Gotovca i Matice Hrvatske. Vlado Gotovac nije bio predsjednik Matice Hrvatske kratko i otišao ide zato što se nekome zamjerio ili što je atmosfera njegovog predsjednikovanja bilo na koji način bila nepovoljna. Vlado Gotovac o njegovom odlasku iz Matice vodile su se velike i duge rasprave i svi oko njega uvjeravali su ga da u Matici treba da ostane. Međutim, mogu citirati njegove riječi, otišao je zato da spasi liberalnu stranu. Hvala lijepa. Još jednu pitanju. Dobro, još dvije kratke intervencije. Ja bih samo dvije rečenice rekla. Hrvatska nije, još ni danas, a ni onda, dok je Vlado bio političar, bila spremna za takvog političara. Vlado Gotovac je bio političar za jednu Dansku, Finsku i još će, ja mislim, dosta godina proći da bude Hrvatska spremna za takvog političara. Ja sam Željko Antunović, dolazim iz Pule i želim se referirati na ono što je rekao gospodin Ivo Gošten, na takav način da podcrtam upravo ono što sam čuo malo prije od njegovog oca, gospodina Slavka Goštena. Dakle, zastrašujuća je priča koju nam je jutros ispričao, ako postoji nekakav akademski građanin koji tvrdi da je u vrijeme proljeća gospodin Vlado Gotovac bio bačen od strane Udbe. To je otprilike toliko strašno kao da se ovih dana, a znamo kako nam je stanje domovina i država i vlast,
da uskoro čujemo kako je gospodin Gotovac inscenirao Franjo Tuđmana s ovim plastičnim pištoljem, atentat na sebe u Puli, u mojoj Puli, u mom gradu gdje živimo od 61. godine, mada nisam, ono što bi rekli Istrijan, ja sam na po Damoš, na po Podravec i dičim se time. Ovoga. Dakle, da je inscenirao taj napad kako bi došao u medije, s obzirom da je bio svjestan okolnosti oko Hrvatske i tako dalje. Ja želim reći prije svega da skup koji je toga dana, 5. lipnja 1997. godine, bio organiziran u Puli u svrhu predizborne kampanje za cijelu Istru, bio otkazan zbog kiše. To je prva činjenica. Druga činjenica jeste da smo mi prije skupa upozorili snage, dakle, Ministarstvo unutarnjih poslova i upozorili na trojicu gardista koji su sjedili u kavani Foru preko puta Bine. Policajac je otišao intervenirati, dakle govorim kao osoba koja je bila tog časa tamo, na kraju kao, kao osoba koja je bio predsjednik izbornog stožera za županiju Istarsku na tim izborima i na neki način sam osjetio potrebno da nešto o tome kažem. I molim vas da imate još malo strpljenja. Dakle, nakon što smo poslali upravo da upozori tu trojicu da nemaju što tražiti na predstavnom skupu, oni su prije toga razbili nos jednom konobaru, uspud bude rečeno, oni su tvrdili da oni nisu na skupu, nego da su u kavani. Za vrijeme, nakon što smo otkazali skup, građani Pule pod kišobrani, a pljusak je stvarno bio, se jednostavno nisu htjeli razići. I to je činjenica na koju je gospodin Vlado reagirao, a i gospođa Simona je tu pa tu može posvjedočiti, je reagirao na sljedeći način, obratio se meni kao organizatoru i rekao da želi ipak reći nekoliko riječi pod kišobranima, s obzirom da se masa ljudi na predizbornom skupu koji je de facto otkazan, ne želi razići. I on je tada počeo govoriti ono što je govorio. U jednom trenutku, gospodin čije ime nećemo spominati, svi znamo da je bio jedan od one trojice koji ima onu masnivnu uniformu sa prvim, sa, ja to volim nazvati, Franjinim pretorijancima, je otišao iz svog društva i našao osiguranje civilno je ukazalo MUP-ovcu koji su se sklonili, dakle službeno državno osiguranje se povuklo pod zbog ljudska po strehe. I ukazali smo da se ovaj digao koji je otišao prema Augustovom hramu, dakle to je točno dijagonalno od mjesta gdje je sjedio sa ovom dvojicom. I tamo se ustavio uz prisustvo tog MUP-ovca. Mi koji smo bili svi okrenuti prema auditoriju ispod kišobrana, nismo više obraćali pažnju što se događa. U jednom trenutku taj gospodin je u dva skoka od ovih stepenica na kojima počiva, dakle, Augustov hram u Puli, je iza razglasa skočio na Binu i pored osobnog osiguranja i nas koji smo svi bili okruženi oko Vlade Gotovca dok je govorio, je u praktički dva koraka zamahnuo s tim svojim opasačem, reći ću, tako i nekim metrom šipkom pogodio gospodina Gotovca ovdje, da ga je pogodio ovdje, vjerovatno bi imali najgoru moguću varijantu. Zašto sam se javio? Javio sam se zbog toga da kažem nešto što se navodno poslije toga kuloarski pričalo i što ću ja hrabro, suludo i sasvim javno ovdje reći da se prepričavalo i to prije svega mogu čak i citirati gospodin Kramerić, pa i ovdje spomenuto jasno Omejec. Dakle, tada se pričalo da, pošto je Vlada Gotovac na sudu u Puli oslobodio tog mladića, rekavši da on stvari nije kriv jer ga je neko indoktrinirao, ostalo je uvijek visiti u zraku tko je to učinio. I do sada se niko nije posebice s tim pozabavio tko je de facto stoji iza atentata, reći ću, na Vladu Gotovca. Ono što sam malo prije spomenuti gospodin tada liberala čuo, jeste da navodno je iza svega stajao, po meni, monstruozan plan koji je jednako nevjerovatno kao što je nevjerojatno ono što je gospodin Slavko Košten danas rekao vezano za ovog intelektualca koji tvrdi da je Gotovac bio ubačen od strane UDBA-e. Dakle, tvrdi je sljedeću stvar, da je to bio pakirni plan u stvari drugog čovjeka tada u Hrvatskoj, koji je bio direktno nadređen ovoj trojici, odnosno ovom napadaču. Dakle, radi se o bivšem ministru, čije ime također neću spomenuti. Zašto? Pakleni plan, navodno, i to bi trebali povisnaći, bi naći način da se to istraži, jer se po susjedi, mi u Puli, znate, smo čuli da se već dva dana unaprijed u toj vojarni slavilo to što će se de facto dogoditi.
To je pretpostavka. Ne možemo to niti činjenica. A ono što ostaje povjesničarima i ljudima koji se vole istraživati, evo sad sam gotov, da se istraži da li je stvarno monstruozan plan bio takav da je gospodin ministar želeći nekako doći na čelo države, a poručivog Tuđmana nikako to nije mogao, smislio takav plan, jer kada, što se i dogodilo, Tuđman je bio izabran za predsjednika, međunarodna zajednica bi naravno tražila od njega da odstupi zbog toga što je ovaj uspio, hvala Bogu nije, ali izvršiti atentat na gospodina Gotovca, kako bi taj gospodin došao na mjesto Tuđmana. Ja se zahvaljujem što ste bio ovdje dužni. Hvala lijepa. Ovo je još jedan od primjera koji, uz ono što smo već čuli u dosadašnjim izlaganjima, koji govori da se valja podsjetiti onoga što je bilo, a još jednom analizirati i, ako je moguće, doći do istine koja sve nas zanima. Ja bih zahvalio dosadašnjim izlagateljima i predložio da dalje krenemo s našim programom. I u ovom dijelu programa sigurno je čućete ono što još do sad niste čuli. Stoga pažljivo slušajte. Molio bih gospođu Anu Gotovac, gospodina Zvonka Habuša i Igu Gračan da mi se pridruže. Ime Ana Gotovac, odnosno samo Ana, napisano mojoj kćerki Ani, sreo sam kao osnovnoškolac čitajući časopis Modra Lasta, u kojem je objavljena pjesma meni tad nepoznatog pjesnika Vlade Gotovca. Dakle, kćer Vlade Gotovca. A pjesma se zove Ja promatujem životom. Moram reći da sam prilično prestravljena, ja sam ovdje jedan potpuni outsider, ali eto, dragi Božo me nagovorio da ja nešto o ovoj prigodi kažem. Ja ću govoriti o svojim uspomenima iz dana dok je Gotovac bio u zatvorima broj 1 i broj 2. No da bih počela, trebam se vratiti malo kasnije, malo unatrag. Moji roditelji, Vlasta i Vlado, nikada me nisu odgajali na način da me štite od stvarnosti. Tako da sam od najranijeg djetinjstva uvijek dobivala pitanja, odgovore na sva pitanja koja sam postavljala i odgovor nikada nije bio, to nije za tebe, ti si još mala, ti to ne smiješ slušati. Još mala. Dakle, sve što me zanimalo, ja sam od njih doznala. I sjećam se da je moje prvo dnevno političko sjećanje zapravo bilo ono iz 1968. godine, Praško proljeće. Vlasta je bila u posjeti kod prijateljice u Pragu, koja je također kao i ona bila radiorežiserka i vratila se kući nepuna dva dana prije nego što su sovjetski tenkovi preplavili Pragu. I sjećam se da sam iz večeri u večer sjedila s Vlastom i Vladom i gledala TV dnevnike sa onim potresnim slikama uličnih prosvjeda i tenkova i učila svoju prvu lekciju o Sovjetskom savezu i o socijalizmu. Vjerojatno se mnogi od vas sjećaju da smo svi onda doma čuvali one torbe s transistorom i konzervama za svaki slučaj. Vrijeme Hrvatskog proljeća pamtim kao jedno zapravo od najljepših razdoblja u životu mojih roditelja, barem se meni tako činilo. Bilo je to vrijeme velikih očekivanja, puno uzbuđenja i puno energije. Ja sam zdušno i redovito čitala Hrvatski tjednik i osobito sam uživala šećući gradom i gledajući kako ljudi kod kolportera kupuju tada te najtiražnije hrvatske novine. Najmilije od svega bilo mi je doći u prostorije Matice, koje su neprekidno rvile poput košnice. Bilo je sve puno novinara, urednika, poslijih službenika, radoznalaca i bilo je vrlo živahno, svi su uglas razgovarali, prepirali se, svi bili obavijeni oblacima gustog dima. Gotovac je neumorno radio po čitave dane i neprekidno je putovao.
premda smo se u to vrijeme zapravo vrlo malo viđali pokatkad na par časa kao u njegovom minijaturnom uredu u Matici, jer tek kasno na večer kod kuće, nije mi to teško padalo. Znala sam da je on puno više od običnog tata i zbog toga sam bila silno ponosna i sretna. U ljeto 1971. Vlasta i Lado su otišli na otvaranje dubrovačkih ljetnih igara. I kad su se iz Dubrovnika vratili u Imotski, gdje sam ih ja čekala kod djeda i bake, pričali su o tome kako Maspoku zapravo predstoji posve izvjestan slom, ali da su svi njegovi sudionici, počevši od Savke i Nike Tripala, s kojima se su u Dubrovniku susreli, odlučili ustrajati na svojim pozicijama dokle god im to bude moguće. Nije trebalo dugo čekati. 1. prosinca 1971. godine bila sam poslije podne u kući naših prijatelja Rakićevih, jednih među onima koji će kasnije ostati uz nas. Njihova kći Nina i ja čeretale smo ih i hotale čekajući da se Nina mama spremi jer smo zajedno trebali ići u društvo književnika. Televizor je bio uključen, iz njega je zvrndalo nešto nama posve nezanimljivo i onda se začuo glas druga Tita. Da, kako nama dvijema nije padalo na pamet da posvetimo i najmanju pozornost drugu Titu, ali smo ubrzo čule gospođu Rakić kako trči po kući i na sam glas psuje, što je za nju bilo sasvim nezamislivo. Kad smo došli u društvo književnika, sjećam se da je tamo vladala opća konsternacija. Otpočelo je vrijeme straha i neizvjesnosti. S radija, s televizije i s novina su danomice sipale gnjusne laži, prijetnje, optužbe, objede. Otvorena je sezona bjesomučnog lova na neprijatelje socijalizma. Na beskonačnim sjednicama komunističke partije od seoskih ćelija pa do centralnog komiteta, oni koji su ostali na liniji u duhu konstruktivne drugarske kritike neumorno su pljuvali po svojim zavedenim drugovima, a oni snalažljiviji među zavedenima očajnički su se pokušavali spasiti uz pomoć samokritike. Uostalom, upravo su u to doba, zahvaljujući kombinaciji elastične kičme i čvrstog želuca, mnogi danas ugledni djelatnici sa svih područja javnog života i članovi raznih političkih stranaka polagali temelje svoje političke karijere. Kotovčevi suradnici, prijatelji i poznanici, svi su bili uplašeni ili barem ozbiljno zabrinuti. U našem su se stanu iz večeri u večer vodile diskusije o tome što bi trebalo učiniti, što se može učiniti, što će se dalje događati. Neki od tih ljudi odmah su se manje ili više diskretno počeli povlačiti iz njegove blizine. Neki su kovali planove o bijegu u inozemstvo i Gotovca su nagovarali da pobjegne, ali on je to odlučno odbijao. Vlasta ga je kao i uvijek dotad u potpunosti podržavala. Za razliku od mnogih žena koje su svoje muževe prisiljavale da se urazume, optuživale ih da ne brinu za obitelj, upozoravale ih da misle na sebe i svoju budućnost, ukratko zdušno ih poticale na oportunizam i kukavičluk, ona niti u jednom času nije dovodila u pitanje njegovo djelovanje i njegove odluke. Nesebična ljubav i uzajamno poštovanje koje je vezalo moje roditelje, kao i njihovo čvrsto prijateljstvo i istomišljeništvo, nije omogućilo da se dogodi, kako kaže Kavel, da budu pokrbljene kralježnice, navodno u interesu djece. 11. siječnja 72. u ranu zoru na vrata stana pozvonila su nam trojica, četvorica supovaca u civilu i jedan milicajac. Došli su s nalogom za premetačinu, a budući da je po zakonu premetačini trebao biti nazočan svjedok, odmah smo pozvali Duška Rakića koji je stanovao još uvijek stanuje na par koraka od nas. Premetačina se otegnula satima i satima. Supovci se nisu ponašali onako kako smo bili navikli gledati u američkim filmovima. Nisu izvrtali ladice po podu, rušili knjige s polica ili prevrtali fotelje. Svejedno mi ih je bilo silno zanimljivo promatrati. Ipak se tako što baš ne događa u kući svaki dan. Radili su polako i metodično, te su po nekakvim, kako se bar meni činilo, zagonetnim kriterijama odvajali Gotovčeve papire, rukopise i knjige koje će zaplijeniti. Osobito mi je zgodno bilo to što su sa sobom odnijeli pisači stroj, kao u klasičnom špijunskom filmu. Zahvaljujući njihove savjesne temeljitosti, pretres je trajao satima i satima, no
Vlasta se nažalost u neko doba to osjetila da ja imam klavir i ne osvrćući se na moje proteste otpravila me u muzičku školu. Kad sam se vratila kući, Gotovca više nije bilo. Uslijedilo je razdoblje uzbrzanog privikavanja na novi način života. Od prvoga dana, od prvog časa, Vlastina hrabrost je slijedila Vladinu. Izvan naša četiri kućna zida nju nikad nitko nije vidio kako plače, kuka, žali se ili traži nečiju sućut. Nikada joj nije palo na um da pokuša pomoći svom mužu obilazeći urede visokih partijskih funkcionera i moleći milost. Gotovac je za nas bio junak. Obje smo se silno ponosile time što smo žena i kći tako izvanrednog čovjeka i htjeli smo da to iz našeg ponašanja bude uvijek i svima jasno. Gomila ljudi koji su se predstavljali kao Gotovčevi prijatelji, koji su se svakodnevno s njim susretali u gradu, u redakciji tjednika, na ondašnjoj radio televiziji, koji su redovito dolazili u našu kuću, preko noći je iščezla bez traga i glasa. Kad bi nas pazili na ulici, tobože bi slučajno prelazili na drugu stranu, okretali glavu praveći se da nas ne vide, ili bi zbunjeno pomrmljali nekakav pozdrav i požurili svojim putem. Oni, tobože hrabri, pri slučajnom mi se susretu, nakon više mjesečne stanke, pokušavali praviti kao da se baš ništa nije dogodilo. Joj, kako se dugo nismo vidjeli, joj, pa moramo se svakako vidjeti. Oduvijek poznata po svom odrješitom nastupu i britkom jeziku, Vlasta je posve neuvijeno iskazivala prezir prema svakome onome tko je zbog sebičnosti i straha bio u stanju zaboraviti na prijateljstvo. Razočaranja su bila brojna, neka od njih i vrlo bolna. Gotovca je osobito pogodilo kad je saznao da su ga napustili Ivan Lovrenčić i Edo Murtić koji je ubrajao među svoje najbliže prijatelje. Tim dragocijenije bilo je prijateljstvo onih koji se nisu bojali ostati uz nas. S nekima od njih, koje smo ranije tek površno poznavali ili čak nikada nismo ni vidjeli, sprijateljili smo se tek poslije Vladina hapšenja. Bojim se da bih mogla nepravedno nekoga izostaviti, pa se stoga neću upuštati u poimenično nabrajanje tih ljudi s kojima još i dan danas prijateljujem, onih koji se sjećam s radošću i zahvalnošću, iako ih već odavno ne viđam, i onih za kojima žalim jer ih više nema među živima. Ipak, posebno i nezamjenjivo mjesto u mom životu zauzimaju bez sumnje Erika i Vladimir Krpan. Osim njih moram spomenuti i dvoje dragih pokojnika, Kseniju Kantoci i Franu Šimunovića, koje sam voljela kao baku i djeda. Uistinu ne mogu zamisliti kako bismo bez njih preživjeli te sumorne godine. Prvi godinu i pol dana za trajanja istražnog postupka i sudskog procesa Gotovac je proveo u zatvoru u Petrinjskoj ulici. Tamo se ispred velikih drvenih ulaznih vrata, mislim da je tamo sa Trgovački sud, svakoga dana oko 10-11 sati moglo vidjeti Vlastu i kad je škola bila popodne mene, kako okružene vrlo živopisnim društvom čekamo u redu da dežurnom milicajcu predamo 2-3 torbe pune hrane, čistog rublja, knjiga i svakojakih drugih sitnica za Gotovca. Smještaj u istražnom zatvoru zapravo je u usporedi s onim što je kasnije imalo doći bio besprijekoran. Vlado je bio sam u pristojnoj toploj ćeliji, čuvari su prema njemu bili manje više uljudni, mogao je do mile volje čitati, smio je i pisati. Najvažnijim od svega na koncu se ipak pokazalo to što je smio jesti do mile volje. Oboružana čitavom kolekcijom termos boca, posuda, plastičnih kutijica i djelica, Vlasta mu iz dana u dan slala impozantne količine najfinijih jela. Malo po malo uspio je nakupiti 20 kila, koje su mu pomogle da preživi susret s Gradiškom. Tamo ih je naime u prvih mjesec i po dana izgubio barem 30. Vladinim odvjetnikom po vlastitoj želji postao Zdravko Zaninović, jedan od najpoznatijih odvjetnika u državi kojega pamtim s dubokim poštovanjem i divljenjem. Bio je to pravi gospodin starog kova, obdaren briljantnim duhom, golemom naobrazbom i iznimnom govorničkom vještinom. Svo svoje znanje i iskustvo uložio je s mnogo žara u pripremu Gotovčeve obrane, unatoč tome što je ishod suđenja i onako već bio odlučen. Druženje s Gotovcem po službenoj dužnosti ubrzo je preraslo u pravo prijateljstvo. Njihovi dugi razgovori pomagali su Vladi da lakše podnese zatvorsku sentencu. Prvi istražni sudac kojem je Vlado bio dodijeljen, Vladimir Primorac, izazvao je pravu uzbunu na Zrinjevcu, kao što vi znate, svojom za ono vrijeme nevjerojatno hrabrom gestom. Nakon što je ustanovio da ne postoje elementi za podizanje optužnice, htio je Gotovca pustiti kući. Naravno da mu je slučaj oduzet istoga časa i da su njega smijenili s dužnosti.
drugom sucu, Vladimiru Sučeviću, tako što nije padalo na pamet. Bilo je očito da mu je zapravo neugodno zbog položaja u kojem se našao i da se silno boji, te je nastojao prema nama biti ljubezan koliko god mu je to bilo moguće. Bilo je međutim jasno da on svoj posao zapravo ne obavlja s potrebnom strašću i uvjerenjem, te stoga ni on nije bio podoban da se bavi opasnim tipom poput Gotovca. Treći sudac koji je proces priveo kraju bio je zato prava osoba. Ranko Radović, mračni, bezočni tip i za svaki slučaj Srbin. On je doista zdušno izvršavao svoj zadatak u borbi protiv kontrarevolucije. Vlasta je svakodnevno odlazila na sud, donosila pisma za Gotovca, preuzimala njegova pisma, razmjenjivala novosti s članovima obitelji ostalih zatvorenika, nastojala od suca doznati kakvu informaciju ili makar na čas vidjeti vladu. Razgovarali smo s njim dosta često, koliko se sjećam. Čini mi se da je o broju i duljini posjeta odlučivao sam sudac, budući da smo se sastajali u Sučevoj sobi, dakako uz prisutnost suca i vrlo diskretnog stražara. Gospodin Primorac se dosta nas je ostavljao nasamo. Sučević bi nas uglavnom puštao da u miru pričamo, koji put prilično dugo, a on bi za to vrijeme prevrtao po nekakvim spisima ili bi čak nakratko izišao iz sobe. Katka bi na sastanke uspjeli ugurati nekoga od prijatelja. Međutim, sve se to promijenilo s dolaskom Ranka Radovića. On je budno pazio na neprijatelja i na svaku njegovu riječ, pa smo tijekom razgovora morali paziti da se ne dotičemo nikakvih dnevno-političkih tema, niti sudskog procesa. Moj svakodnevni život, zahvaljujući ponajprije majčinim čvrstim smjernicama i čvrstoj ruci, odvijao se posve jednako kao i prije Gotovčevog kapšenja. Većina profesora, kako u osnovnoj, tako i u muzičkoj školi, ponašala se kao da se ništa nije dogodilo, a neki su se povremeno sa simpatijama raspitivali za vladu. Svi moji prijatelji i dalje su se najnormalnije družili sa mnom. Uostalom, čitav moj razred u klasičnoj gimnaziji i onako je bio poprilično kontrarevolucionarno nastrojen. A osim toga, u toj gimnaziji tada još uvijek radili neki profesori čiji je đak bio i Gotovac. Profesorice Bauer, Krile i Danon, te legendarni dvojac Zmajlović i Sabadoš. Nekrolog za profesora Sabadoša inače je jedan od najljepših Gotovčevih tekstova. Ja sam u svakoj prilici odlučno odbijala bilo čije iskazivanje sućuti ili sažaljenja. Naprotiv, osjećala sam se posebnom i povlaštenom jer imam takvog heroja za oca. Jedva sam čekala da me netko nešto upita i da pita da li mi je Gotovac nešto u rodu. Vlasta je međutim na svom poslu doživjela degradaciju. Nakon što je dugi niz godina režirala, i to izvrsno, radio drame, nakon Gotovčevog hapšenja pretpostavljeni su joj saopćili da čitanje njenog imena na audijalnoj špici uznemiruje građane, te da joj je stoga odlučeno da ona smije režirati samo emisije iza kojih se ne odjavljuje ime režisera. Čitavo vrijeme dok je Lado bio u zatvoru, Vlasta je neumorno poduzimala sve što je mogla ne bili se izvan granica Jugoslavije, tko god zainteresirao za ono što se događalo njemu, ali i stotinama drugih ljudi u Hrvatskoj. Pisala je na adrese pojedinaca, novinskih redakcija, međunarodnih organizacija. Svakih par mjeseci odlazili smo u Austriju i ona mu slala pisma koja nikada ne bi stigla na odredište da su bila upućena iz Zagreba. Njena upornost doprinijela je tome da se u inozemstvu ipak tu i tamo ponešto pisalo i govorilo o Gotovcu. Amnesty International proglasila ga je zatvorenikom godine i ponudila mu po izlasku iz zatvora preseljenje u SAD i posao predavača na nekom od najuglednijih sveučilišta. On se naravno zahvalio na ponudi jer nije želio napustiti Hrvatsku. Na sastancima međunarodnog PEN-a razgovaralo se o njegovom slučaju. I unatoč pokušaju da je se u tome spriječi, vlast je uspjela doći do Heinricha Bela, Nobelovca i predsjednika međunarodnog PEN-a za vrijeme njegova boravka na Ohridu. Nedugo nakon razgovora s njom i Bel je tijekom posjete Titu, naravno bezuspješno, intervenirao za Gotovca. Potkraj ljeta 1973. Vlado iz Zagreba prebačen u Gradišku. Prva posjeta dopuštena nam je tek poslije više od mjesec dana. Bilo je to najdulje što se nismo vidjeli otkako je uhapšen. Do Gradiške smo se dovezli s Duškom Rakićem koji će nas inače onom najčešće voziti. Put od kakvih 150 km izgledao je puno dulji zbog grozne ceste, slavnog autoputa Bratstva i Jedinstva i uvijek pune kamiona i opasnih turskih vozača. Kad smo s autoputa skrenuli nadesno prema Savi, Staroj Gradišti i granici s Bosnom, krajolik se počeo mijenjati.
Činilo mi se kao da smo zašli u nekakvu ukletu zemlju iz bajke, tužnu i sparušenu. Krajolik sličan onome što ga je Edgar Allan Poe opisao u padu kuće Asher. Oko ceste su stajale poredane ružne kockaste opuljene stambene zgrade, domovi zatvorskih čuvara i njihovih obitelji. Cesta je vodila ravno prema zatvoru. Nismo bile spremne na užas u koji smo zakoračile kad smo izišle iz auta u zatvorskom dvorištu. Pogled na zgradu stare utvrde, koja je već gotovo 200 godina služila kao tamnica, djelimice su zakrivale novije građevine, čiji su zidovi izgledali jednako ruševno i pljesnivo kao i zidine iz 18. stoljeća. Najveća među njima bila je tvornica namještaja Sava, zvana jednostavno Pogon. Tu se proizvodio onaj grozni, skupi, masivni i stilski namještaj koji se prodavao diljem Jugoslavije, ali i u inozemstvu. Tvornica je poslovala izvrsno, takako i ne bi kad je u njoj radila besplatna robovska radna snaga. Svu zaradu iz Pogona ubirala je takako zatvorska uprava na čelu s legendarnim direktorom, drugom Čedom Grbićem. Prijemna zgrada u koju smo ušli sastojala se od prijemnog šaltera i još par prostorija u kojima su kažnjenici razgovarali s obiteljima. Šalter je bio obična rupa probijena u zidu prve prostorije, prljave, čađave, smrdljive i zadimljene. Ispred te rupe tiskala se gomila spodoba kakve dostat nikad u životu nisam vidjela. Za većinu njih nije se sa sigurnošću mogu reći jesu li muškarci ili žene, jesu li stare ili mladi. S druge strane rupe u susjednoj prostoriji stajao je stražar koji je zaprimao pakete i bilježio imena posjetitelja. Spodobe su se natezale sa stražarom, međusobno se svađale, vikale, cerekale se, psovale, plakale. Trebalo nam je nekoliko minuta da se priberemo, a onda smo i mi stale pred šalter držeći u rukama smiješno malu kuticu. Dopušteni paket od 3,5 kg koji smo danima vagale, slagale i preslagivale, odlučujući se između meda i vitaminskog napitka u prahu, fruktoze ili čajne kobasice. Stražar je pred našim zaprepaštenim pogledima jednim stručnim pokretom izbacio iz kutije sve brižljivo nagurane vrećice, paketiće i kutijice. Svako je od njih pomno razgledao, opipao, otvorio, zmječio, prevrnuo, usput se raspitujući u sadržaju i na kraju ih ovlaš povacao nazad. Kako nas je kasnije iskustvo poučilo, svaki je stražar imao vlastita pravila o sadržaju paketa, pa smo se pri svakoj posjeti morali natezati oko nečega što je u prošli put bilo dopušteno, a sad eto nije. Nakon beskonačnog čekanja prozvali su nas. Ušli smo u omanju sobu, pregrađenu napola dvijema niskim drvenim ogradama, između kojih je bilo otprilike metar i pol razmaka. Bile su to takozvane jasle. Iza jedne ograde sjedio bi kažnjenik, iza druge posjetitelji, a prolazom između dviju ograda, to jest jaslama, šetao je stražar. Kad smo ugledali gotovca koji je već sjedio iza svoje ograde, skamenili smo se. Jedva smo ga prepoznali. 30 kilograma mršavije nego što je bio na našem posljednjem sastanku, sive kože, crnih podočnjaka, upalih očiju, naboran, ruku čvornovatih poput grana nekog sasušenog drveta, odjeven u nekakve prnje, izgledao je kao živi mrtvac. 20 minuta razgovora koliko nam je bilo dopušteno proteklo je uzajamnom uvjeravanju da smo svi zapravo jako dobro. Lado se trudio da nam objasni kako se uopće nemamo oko čega brinuti, a Lasta i ja smo se trudile da se ne onesvijestimo od očajanja. Bez prestanka sam ga gledala u ruke, kao hipnotizirana, i pitala se je li moguće da su to doista njegove ruke. Nismo se još pravo ni snašli, a razgovor je već završio. Nagnuli smo se jedni prema drugima za kratak zagrljaj prije no što je stražar zarežao i razdvojio nas, a ja sam promrmljala, Isuse, kako smrdiš. Bila bih najradije pregrizla jezik tog časa, ali riječi su mi naprosto izletjele kad me zapahnuo zadak tijela mog oca kojega smo, otkako pamtim, uvijek morali tjerati iz kupaonice. Nekoliko godina kasnije prisjetili smo se te prve posjete u Gradiški. Pričao nam je kako se čitav taj dan spremao da nas dočeka u što ljepšem izdanju. Prijao se pravo, posuđivao odjeću koja je bila u boljem stanju od njegove i bio je najiskrenije uvjeren da miriše poput majske ruže. Tako je započelo novo poglavlje u našim životima. Kao što smo se navikle na zatvor u Zagrebu, uspjele smo se, uz malo više truda, naviknuti i na logor u Gradiški, hrvatski otok u arhipelagu Gulaga. Od moguće tri grupe A, B i C u koje su bili razvrstani kažnjenici, Gotovac je naravno gotovo do samog kraja spadao u grupu C.
To je podrazumijevalo najmanji paket, ona 3,5 kg svaki drugi mjesec, najkraći razgovor, onih 20 minuta, i najkraće pismo. On nama jednu stranicu, točno 30 redaka mjesečno, mi njemu svakako 15 redaka mjesečno. Iz lošije u bolju grupu napredovala se zahvaljujući dobrom vladanju, što je u Gradiškoj naravno uglavnom značilo cinkanje drugih zatvorenika, potkupljivanje stražara ili obavljanje nekakvih gnjusnih posliča za njihov račun. Političkim zatvorenicima nudila se osim toga i mogućnost potpisivanja molbe za pomilovanje u kojoj bi priznali krivnju. Time bi navodno s mjesta poboljšali svoj položaj u logoru i skratili izdržavanje kazne. Gotovac je u više navrata odbijao takve ljubazne ponude. Shodno tome, jedini napredak koji je uspio ostvariti bio je taj da nakon nekog vremena više nismo morali razgovarati preko jasli, nego u drugoj prostoriji, namještenoj poput stare seoske krčme, drvenim stolovima i stolicama. Premda smo tako ipak mogli normalnije sjediti, za stolom smo uvijek imali ili običnog stražara, ili što je bila puno dosadnija varijanta, nadobudnog odgajatelja, takozvanog andragoga, koji bi stalno pokušavao se uključivati u naš razgovor, a usput bi proučavao i preodgajao povjerenog mu zatvorenika. Svakih nekoliko mjeseci u posjeti bi nas pridružio i vladin otac Dida Martin, koji je dolazio autobusom iz Imotskoga. Jadna baka Ana, vladina majka, nije vidjela sina gotovo 5 godina. Budući da joj je u svim postojećim prijevoznim sredstvima bilo užasno zlo, nije nikada mogla putovati. Vlado je bio smješten u starom dijelu zatvorskog kompleksa u prostoriji s još 40-ak ljudi. U toj povijesnoj znamenitosti nije bilo zastakljenih prozora, ni grijanja, ni dasaka ili parketa na podovima. Nije bilo tople vode, ni zakotskih školjki, nije bilo dovoljno ležajeva, ni prekrivača. Ukratko, nije bilo ničega. Zimi silna studen, ljeti neizdrživa vrućina i neprekidni, neopisivi smrad jadnih, bolesnih, prljavih, zapuštenih tjelesa. Kažnjenici su se odjevali u dvije vrste uniforme. Zimske, od debele, sive čoje, već impregnirane i ukručene od prljaštine i tjelesnih izlučevina, ili ljetne, od jednako prljavog i izlizanog platna, sličnog šatorskom krilu. Pravila su nalagala da ispod uniforme ne smije izirivati niti komadića kažnjenikove osobne odjeće ili rublja. Na svu sreću, Gotovac je sa sobom u Gradišku odnio skupocijeni komplet dugih gaća i majice od čiste angora vune. Obukao ga je negdje u jesen i nije ga skidao do sredine proljeća. Da nije bilo tog vunenog rublja, doista ne znam kako bi preživio svoju prvu logorašku zimu. Predugo bi trajalo prepričavanje stravičnih pripovijesti o čuvarima i zatvorenicima, o njihovim užasnim životnim pričama i njihovoj nezadruživoj povezanosti uzajamnom mržnjom u zajedničkom paklu. Ali čak su i u paklu moguća čuda. Umjesto da se slomi, čime bi proces njegova preodgajanja bio uspješno izvršen, Gotovac je poput Ivana Denisovića, neprekidno, ne popuštajući nikada, niti na čas, čuvao dostojanstvo svog tijela i duše. Neki su ga kažnjenici zbog toga zamrzili, neki su ga zavoljeli jer ih je možda podsjetio na njihovu davno izgubljenu dušu, a svi su ga bez razlike, pa čak i stražari, poštivali. Do kraja njegova života znalo se, čim bi ga neki čovjek oslovio sa profesore, to je značilo da su zajedno robijali u Gradiški. Usprkos jasnim uputama zatvorske uprave, odnosno druga referenta za preodgoj, Đorđa Mamule, prema kojima se svako napisano slovce pronađeno kod osuđenika Gotovca imalo zaplijeniti i uništiti, njemu je, zahvaljujući pomoći drugih kažnjenika, ipak uspjelo sačuvati intimno svjedočanstvo o tom strašnom mjestu. Zguren nad smradnim otvorom čučavca, pazeći da predugim zadržavanjem na zahodu ne pobudi sumnju kod stražara ili njihovih cinkera, napisao bi na listiću kod toaletnog papira poneku rečenicu ili stih, i kakav bi se čak domogao komadića pravog papira koji je bio pogodniji za savijenje. Nedugo nakon što je Gotovac stigao u Gradišku, na naša su vrata počeli kucati prvi gradijaneri, tako su se naime kažnjenici od milja nazivali. Neke među njima poslao bi sam Vlado, neki bi došli sami. Neki su se nalazili na dopustu ili vikendu, neki su bili netom otpušteni nakon izdržane kazne. Od nas su uvijek odlazili siti ili barem s par čašica rakije u želucu, obskrbljeni malom novčanom pokupinom i pokojim starim komadom vladine odjeće.
Unatoč tome što su svi ti jadnici bili okorjeli kriminalci, od milja zvani lopini, rijetko bi nas koji pokušavao prevariti tražeći tobože pogotovčove naručbi ili preporuci, novac, cigarete ili što god drugo. Obvezivala ih je silna zahvalnost, pa čak i neka vrst odanosti, jer profesor se, za razliku od zatvorskih čuvara, prema njima ponašao kao prema ljudskim bićima. Stoga su, spremno se izlažući mogućim posljedicama, krijumčarili ceduljice i svježniče papira ispisanih profesorovim čačkarijama, kako su oni to govorili. Jedan kažnjenik koji nije izlazio na dopuste i vikende i kojega nikad nismo upoznali, u par navrata zapisao ono što bi mu gotovo citirao. Ti papirići, veliki otprilike kao polovica mog dlana, izgledali su doista čudesno. Na njima je bio ispisan svaki milimetar, bez i komadička slobodnog prostora, od ruba do ruba, a slova su bila tako sitna da su se mogla čitati samo uz pomoć povećala. Doista mi nije danas jasno kako je taj čovjek uspio tako što napraviti. Tko zna, da se rodio prije nekoliko stoljeća, možda bi bio poznat kao vješti turist, a ne kao razbojnik. Pisma su također na zgodan i bezopasan način služila prenošenju bilježaka. Budući da je onako bilo najstrože zabranjeno pisati o bilo čemu što se zbivalo unutar zidina Gradiške, Gotovac bi jednom mjesečno iskoristio prigodu i zapisao ponešto dulji slijed misli ili stihova. Znalo se dogoditi da jedine riječi upućene izravno nama budu draga Vlasta ili draga Ana na početku, te praktična napomena na kraju, tipa molim te do... Tijekom posljednjeg ljeta što ga je provodio u Gradiški, jednom su na prigodom dopustili da provedemo posjetu sjedeći na klupi u otužnom parku, pokraj prijemne zgrade. Oko nas je šestuckao stražar koji nije baš previše pazio na nas. Gotovac je potiho upozorio Vlastu da otvori kopču na svojoj ručnoj torbi i bude spremna. U trenutku kad nam je stražar okrenuo leđa, posegnuo je rukom ispod jakne, izvukao jednu šarenu bilježnicu i gurnuo je u ruku Vlasti koja joj je strpala u torbu. Sve je bilo izvedeno diskretno i munjevitom brzinom kao u nekakvom špijunskom filmu. Srce mi se uzlupalo kao ludo, jedva sam disala. Minutu dvije sjedili smo kao skamenjeni čekajući neće li od nekud dojuriti nekakva stražar koji nas je izdaleka vidio. Budući da se nitko nije pojavio, sretno smo nastavili čavrljati kao da se ništa nije dogodilo. Ta mala bilježnica, ispunjena od početka do kraja Vladinim urednim nečitljivim rukopisom, bila je za njega najveća dragocjenost koju je dugo vremena pomno čuvao i naposljetku je uspio spasiti iz zatvora. Rad koji oslobađa čovjeka bio je važnim dijelom u procesu preodgajanja zatvorenika. Zato su Gotovca odmah po dolasku zaposlili u pogonu na izradi stolica. Budući da je njegova poslovična nespretnost rezultirala stalnim podbačajima norme, rad u neposrednoj proizvodnji zamijenjen je nakon nekog vremena uredskim poslom. Sjedio je u izbici unutar pogona i ispunjavajući tabele točkicama evidentirao količinu proizvedenih komada namještaja. Od svog prethodnika naslijedio je pribor za kuhanje kave i skrovište u zidu gdje se taj pribor skrivao. Stražara je silno uzrujavalo kad prilikom obilaska pogona osjetili miris svježe skuhane kave koju nikako nisu uspjevali pronaći. Kažnjenici su za svoj rad dobivali i plaću, nekakav smiješni iznosić, čini se dio prisilno štedio kako bi im se pomoglo da počnu novi život po izlasku iz kaznionice. Gotovac je čitao u svoju ušteđevinu potrošio za manje od pola sata. Odšetali smo zajedno u grad, ja sam kupila par salonki i u tada jedinoj parfumeriji, kao što se sve dame vjerojatno sjećaju, onoj na početku Harmice, kupila sam bočicu Diorove toaletne vode. Boravkom u Gradiški završio je Gotovčev dugogodišnji staž strastvenog pušača, koji je od rane mladosti pušio najmanje dvije kutije cigareta dnevno. Vlasta i ja nastojali smo ga čim redovitije opskrbljivati njegovim omiljenim Dunhillom. Dok se nalazio u istražnom zatvoru, mogao je dobivati cigareta koliko god hoće. U Gradišku je njihova količina bila striktno određena i strogo kontrolirana, no još je uvijek dostajala za njegove potrebe. Cigareta, osobito ona finija, bila je gotovo najcijenjenije kažnjenička valuta, za koju su se mogle tražiti i dobiti svakojake usluge, od onih najobičnijih do onih najperverznijih.
cigarete, osim što su se mijenjale za hranu ili sitne potrepštine, Gotovac ih je često i poklanjao svojim jadnim sudrugovima i time im činio silno veselje. Samo spominjanje tih užasa u Gradiški, a možete biti kako je bilo onima koji su tamo bili. Dakle, neki godinu dana nakon Gotovčeva dolaska u Gradišku, zatvorska uprava izdala je ukaz kojim se kažnjenicima zabranjuje primati cigarete od kuće, a dopušta ih se jedino nabavljati u kantini. Znali su brižni preodgajatelji da će zbog te njihove naredbe u kaznionici ubrzo postati još živahnije, no inače. Neki će zatvorenici, kako bi došli do cigareta, krasti, otimati, cinkati, prijetiti, maltretirati, mlatiti, seksualno napastovati, a neki će, također kako bi došli do cigareta, sve to podnositi. Većina zatvorskog osoblja ionako se svojski trudila pomažući zatvorenicima da čim brže i potpunije ispišu iz sebe svaki trag ljudskog dostojanstva, pa im je taj novi propis itekako dobro došao. Pročitavši proglas na oglasnoj ploči, Vlado je bacio na pod opušak koji je upravo držao u ruci, zgazio ga i više nikada u životu nije zapalio cigaretu. U sklopu KPD-a postojala je čak i stomatološka ordinacija. Stomatolog koji je gradijarenima popravljao zube, bio je napalo lud i manje više stalno pijan, potpuno opravdano s obzirom na specifičnost radnog mjesta. Unatoč tome, sjajno je radio svoj posao. Gotovac se godinama hvalio kvalitetom i trajnošću plombi koje mu je načinio taj čudnovati čovjek. Nezgodno je bilo jedino to što se, slučajno ili namjerno, tko bi znao, zubarski instrumenti nisu baš osobito pažljivo sterilizirali. Tako je Vlado kao doživotnu uspomenu na svog zatvorskog zubara dobio virus hepatitisa. Povratak iz Gradiške nije bio jednostavan. Par dana nakon razdraganog dolaska kući, gdje je daleko najuzbuđeniji bio naš fokster i Luki koji se tom prigodom i onesvijestio, Gotovac se spakirao i nestao. U prvi sam se mak razljutila na njega, no kasnije sam shvatila. Čovjek ne može izaći iz pakla i vratiti se u svoju sobu, u svoj krevet, u svoj život, kao da se vratio s običnog putovanja. Pojavio se poslije dva tjedna, mirniji i spremniji za boravak među tijekom idućih mjeseci nezasitno sam slušala njegovo pripovjedanje o užasima čije sam razmjere dotad tek naslučivala. Uslijedilo je nekoliko mirnih godina, uostalo nisu niti mogli biti drugačiji jer je Vlado u gračanskom smislu praktički nije postojao. Bez putovnice, bez posla, bez prava na zaposlenje, bez prava na objavljivanje, bez prava javnog nastupanja, bez članstva u jednom od strukovnih udruženja, društvo književnika, filozofa, novinara, iz kojih su ga krajem 71. ili početkom 72. spremno izbacili. Vlasta i ja smo ga znali zadirkivati da živi kao penzionisani oficir JNA ili Sugnorovac, samo nažalost bez penzije. Dani su mu prolazili u čitanju, pisanju, druženju s prijateljima, a nezaobilazni dnevni ritual bio je odlazak u kavanu Moka, koji puti Dubrovnik, na tadašnjem Trgu Republike, gdje se sastajao s Antom Babajom, Zvonimirom Berkovićem i Đurom Dobrovićem. Gospodin Dobrović je, nažalost, još danas jedini živi iz tog kvarteta. Jako mi je drago da je ovdje. Kvartet se godinama redovito okupljao, svakoga dana negdje između podneva i jedan, sve dok se Gotovac početkom 90. nije ponovo našao u središtu političkih zbivanja. Zbog prezauzetosti više nije stigao na sastanke s dečkima, a osim toga tada su ga okružili neki drugi ljudi. Bilo je iluzorno očekivati da će Vlado uredno odšutjeti svoje tri godine zabrane javnog istupanja. U našem stanu svako toliko zatekao bi se pokoji strani novinar ili dopisnik koji je zbilja želio shvatiti kako funkcionira samoupravna nesvrstana socijalistička Jugoslavija, ljubimica čitavog svijeta. Ono što bi u razgovoru čuli od Gotovca najčešće bi pretočili u neutralnu formu članka. Međutim, dva prava intervjua, ona je s kraja 70. za švedsku televiziju, te ona je za talijanski tjednik Tempo, stajala su Vladu još dvije godine zatvora. Novo suđenje otpočelo je tek u kasno proljeće 81. Bili smo već iskusni, znali smo što nas čeka, pa je sve bilo posve drugačije, lakše nego prvi put. Prijatelji su manje više ostali svi na broju, nije bilo masovnog spašavanja kao prije 10 godina.
Gotovac se branio sa slobode. Bilo je jasno da taj čudak neće pokušavati pobjeći kako bi se spasio opetovane zatvorske kazne. Budući da sam u međuvremenu postala punoljetna, ja sam mogla pribivati sudskim raspravama. Suđenje je ovaj put vodio sudac Krešimir Baranović, debeo krezu i vječito rumenog lica, od pića da kako. Silno se trudio stvoriti dojam srdačnosti. Ako se nismo nalazili u sudnici, na raspravi, stalno je na sav glas vikao i gromsko se smijao. Htio nam je pokazati kako smo mi privatno zapravo simpatični, ali on eto mora odraditi taj poslić koji mu je u opisu radnog mjesta, pa hajdemo to čim prije dogotoviti kako valja. Vladin odvjetnik ponovo je bio dobri stari gospodin Zaninović, koji je unatoč visokoj dobi pripremio briljantnu obranu s jednakim žarom i umijećem kao i za prvi proces. Budući da je ishod suđenja opet bio unaprijed određen, Zaninovićevi i Gotovčevi istupi tek su uljepšavali tijek rasprava kao prekrasni primjerci uzvišenog govorništva. Inače, najveća zanimljivost u tijeku suđenja bila je pojava videorekordera, sprave o čijem postojanju gotovo niko u sudnici dotad nije imao pojma. Video je naime služio za projiciranje dokaznog materijala, to jest emisije švedske televizije u kojoj se nalazio inkriminirajući intervju. Ono čega smo se svi najviše bojali bio je ponovni odlazak u Gradišu. Kad smo doznali da je Vlado dobio kaznu običnog, a ne strogog zatvora koji će služiti u Lepoglavi, priredili smo kod kuće pravo slavlje. Za početak izdržavanja kazne bio je određen, čini mi se, 7. ili 8. siječnja 82. Dogodilo se, međutim, da je baka Ana iznenada umrla na sam blagdan Tri kralja. Jadnica je 3 godine ranije pokopala didu Martina s kojim je iščezla i njena volja za životom, a vijest o tome da ju sin ponovo odlazi u zatvor do kraja ju je dotukla. Gotovac je zatražio 7-dnevnu odgodu odlaska u Lepoglavu, pa smo vlasta on i ja otišli u Imotski na pobjedu. 2 dana nakon što smo se vratili, kod nas se na oproštajnoj večeri skupilo društvance prijatelja i rodbine. Idućeg jutra Gotovac se sam odvezao do Lepoglave. Boro Sever, muž moje sestre po majci, koji će nas u iduće 2 godine najčešće voditi u posjet, pratio ga je kao suvozač i radio auto u Zagrebu. Lepoglava je u odnosu na Gradišku bila sanatori, luksuzni hotel, raj na zemlji. Osim toga, tko nije čuo za glasoviti Palovinski samostan i sveučilište, za prekrasnu baroknu crkvu, za lepoglavsku čitku? Put do sela u čijem se središtu nalazi u zator vodio je kroz predivne zagorske dežuljke, onim smiješnim cesticama koje stalno neprekidno pribudaju gore, dolje i lijevo, desno. Kasnije, kad smo se već posve udomačili u tom kraju, često smo osobito pri povratku u Zagreb mijenjali rute, ovisno o tom jesmo li htjeli proći kroz Mače, Bedekovčinu ili neko drugo selo. Sama kaznionica utemeljena je opet u bivšem samostanu. Na sreću, u doba kad je Gotovac stigao onamo, samostan više nije služio za smještaj kažnjenika, već su u njemu nalazile se samo još spomen ćelije, druga Tita, Moše Pijade i ostalih velikana revolucije. Budući da je crkva spadala u zatvorski krug, svi prozori i vrata bili su je grubo zazidani ciglama. Zatvor je za Austro-Ugarske proširen izgradnjom velike zvjezdolike građevine, čiji su se dugački krakovi simetrično rasprostrijali oko velikog kružnog središta. Jedno od najomraženijih kažnjeničkih zaduženja navodno je bilo beskonačno laštenje podova u zvijezdi. Glavnu zgradu okruživale su razne pomoćne i prijemne zgradice, a čitav zatvorski kompleks djelovao je neusporedivo čišće, ugodnije i urednije od Gradiške. Osim toga i posjetitelji, i kažnjenici, i čuvari izgledali su pristojnije, normalnije i prijaznije od onih čudesnih likova koje smo susretili u Gradišku. Vlado je dijelio ćeliju samo s dvojicom, trojicom cimera, posjete su bile dulje, paketi teži, pisma češća, pa kuće šveće sreće. Da se razumijemo, Lepoglava je također bila ružno mjesto na kojem su se događale ružne stvari, a u Lepoglavi je Gotovac počeo i ozbiljno pobolijevati, jer njegovo tijelo koje je uništila Gradiška više nije moglo podnijeti niti smještaj po austro-ugarskim mjerilima. Unatoč tome, život u Lepoglavi ipak je bio ponošljiv. Štoviše, po mišljenju direktora zatvora i odviše ponošljiv. Nažalost, nikada nisam susreo velikog humanistu i dobročinitelja iz Gradiške, Čedu Grbića. No zato sam imala čast upoznati direktora kazneno popravnog doma Lepoglava, ujedno i redovnog profesora na fakultetu za defektologiju sveučilišta u Zagrebu, Miloša Buđanovca.
Taj profinjeni intelektualac nakon izvjesnog vremena zaključio kako je Gotovcu pod njegovom paskom zapravo predobro, pa ga valja podsjetiti na to da se ipak nalazi na izdržavanju kazne zbog ozbiljnih delikata. Jednog lijepog ljetnog dana Vlado je osvanuo pred vlastom i predanom u sobi za razgovor nalik na strašilo za ptice. Bio je ljeven u pretjesnu košulju punu rupa koju je nedostajalo nekoliko tu dugmadu, s rukavima koji su jedva dosizali do ispod lakata, nogavice otrcanih hrača bez poruba i bez pojasa završavale su negdje na polovici listova, a noge su mu krasile izderane cokule s pokidanim vezicama. Pravi Huckleberry Finn. Ukratko nam je objasnio kako za svoju novu živopisnu odoru ima zahvaliti Buđanovcu, koji ga odnedavna svesrdno pokušava izbezumiti raznovrsnim smicalicama, sitnim pakostima i poniženjima. Većinućeg tjedna raspitala sam se za profesorov raspored predavanja i otpustila se do fakulteta. Pronašla sam njegov kabinet, pokucala i ušla. Čim sam ga vidjela, pomislila sam na one likove razvratnih pijanaca iz ruskih romana i na žabe krastače. Bio je debeo, ružan, masne kose i kože, loših zubiju, potpuo, žut, zgužvan, neuređan i neopran. Predstavila sam se i odmah mu rekla da tražim od njega objašnjenje za način na koji se u posljednje vrijeme ponaša prema mom ocu. Premda se u prvi mah iznenadio kad je čuo tko sam, spremno je zapodijenuo razgovor tijekom kojeg me vješto manirom iskusnog isljednika nastojao razvjesniti i izbaciti iz takta pa iz kabineta. Drsko mi je tumačio kako niti jedan njegov postupak ne prelazi pravilnikom KPD-a propisane apokvire, kako je on odgovoran za preodgoj kažnjenika, kako je Gotovac zapravo jedna devijantna osoba koja treba izmijeniti svoja stajališta i kako u ostalom ja dramatiziram, pretjerujem i svašta umisljam zato jer sam žensko. U sila napad uspjela sam svladati želju da mu skočim za vrat, da pače hladnokrvno sam i bezobrazno odgovarala na svaku njegovu riječ. Poslije polusatnog neriješenog dvoboja, vidno razveseljen, profesor Buđanovac galantno me ispratio iz kabineta. Još je neko vrijeme gnjavio Gotovca, a onda je prestao. Izdržavši i drugu zatvorsku kaznu do zadnjeg dana, Vlado se početkom 84. konačno vratio kući. Prema presudi čekale su ga još 4 mirne godine bez građanskih prava. Ono što se događalo nakon toga više ne spada u ovu priču za koju se najprikladnijim zaključkom čine Havelove riječi. A djeca disidenata, iako su morala trpjeti zatvaranja i progone svojih roditelja, nisu se na roditelje ljutila. Naprotiv, poštovala su ih. Moralni uzor zanimao ih je više nego prednosti što su dolazile od pogrbljene kralježnice. Krvava zatvora, nakon što je
po prvom povratku da se uvijesječnom programom svi pasmo na svijesti ovog iznadženja, kad se vrati u stan. On je ostao bez ikakvih, koliko ja znam, bez ikakvih prihoda. I tada je svega kojica ljudi, jedan iz Privredne banke Zagreb, pa i radi nečega su imali povjerenje, mi smo organizirali jedan dio njegove pripomoći kroz godinu dana. Do 18 godina što nije radio, imao prihode, jedna godina je beskonačno manje. Ali u to vrijeme, i za to se išlo u zatvor, u svakom slučaju su nas pratili. Dakle, ja spadam, ako je Ana rekla na početku da je outsider, kakav sam ja tek fragment i koliko je takvih sitnih fragmenta, šode i pjesak koji je ugrađen u temelju pokušaja da imamo demokratsku Hrvatsku. Mnogo je takvih ljudi, ja im zapaljujem svima. Dakle, nakon što se vratio iz zatvora, ostao je bez prihoda, koliko ja znam, pogoršala se situacija u obitelji, i tada je, to je bilo doba, kad je Jugoslavija pod pritiskom Europe i demokratske javnosti prestala ubijati svoje dijamente, ali je ih uništavala materijalno. I sve što se događalo kroz tih 18 godina bilo je ne samo u zatvoru, nego i nakon zatvora pokušaj da se tog čovjeka ponizi. Ja sam sretan, ja sam ponosan da sam ušao u jednu borbu i da se našao čovjek iz Privredne banke Zagreb, njena nema danas ovdje bolestna, je Darko Mimica, bio je šef propagande u Privrednoj banci Zagreb i organizirali smo jednu izložbu, ja sam inače hobiju bio poznat i jedno, to je naučna disciplina, arheologija, numizmatika. Ostavio sam određeni trak i u toj znanstveni, i u znanstvenoj literaturi i tako dalje. Ostavio sam dosta tragova iz tog doba i pokušao sam i kroz takvu jednu izložbu osigurati. Dobili smo sredstva. Svaki mjesec Vlado je pisao kratke tekstove koji su na štedionici Cvjetni trg bili izlagani, to su njegovi tekstovi bili, pisalo je moje prezime, na moje ime su dolazili honorari i te honorare sam ja nosio svakog prvog. Tako Mimica je dolazio, Ažinu četiri, Vlasta, ona se uvijek diskretno povlačila, mi smo sjedili pola sata. I to je trajalo otprilike godinu dana, koliko se sjećam, 77, 78. To je bilo otprilike 1000 maraka. Da li je to bilo dovoljno? Pa gledajte, u ono doba moglo se preživjeti. To je bila jedna godina. Ja se uvijek čudim kako je ostalo 17 godina preživio, divim se onima koji su mu pomagali. Divim se Jolani Gotovcu, divim se svim prijateljima koji nisu utekli. Najčešće se ljudi izgube od onoga koji je kao okužen. I to se događa, ovdje vidim pola oporbe, svaki ima svoje životno iskustvo u tom smislu. Jedini tekst, ja sam 3 dana išao u Nacionalnu sveučilišnu biblioteku, 33 godine prošlo tada, jedan životni vijek, misleći da su oni bili objavljivani kao tekstovi, autorski, od Vlade Gotovca, uredio sam svoj majstor, međutim tamo su objavljivani moji tekstovi koji su bili kao podloga, a Vlado je na svoj način, svojim stilom to pretvarao u male eseje. Ako ti eseji još igdje postoje,
oni su privilegirani, postoje u Privrednoj banci, predani su u Privrednu banku i na temelju toga ja sam dobivao honorare, nisam zaslužao za njih, osim za dobru ideju, tekstovi su odlazili. Ovo je jedini tekst pouzdano koji je napisao Vlado za jednu reklamnu stranicu. Tekst govori o Movcu, o eseji. I tu se vidi Vlado Votovac, vidi se njegov stav prema materijalu, iako se bez toga ne da živjeti. Na taj način, dakle, tih godinu dana, jer sam se barem jedan put mjesečno sretao sa njim u njihovom stanu, a i povremeno na ulici. To je jedno doba bilo, nemojte vjerovati da i mene nije bilo strah, kad sam se preslačio, kad sam dolazio osim nekakav balomer na sebi, pa kad izlazim glavno da nosim taj balomer u brečici. I neposredno pred zadnji susret 99. 2000. zadnji put bio kod mene. On kaže, on jesi najman, jesi vidio onu zgradu? Zgrada preko puta je dve godine imala nekakvu fasadu pod papirom, gdje su bili nekakvi lupnici, tu su snimali sve posjetitelje koji su dolazili u te. Dakle, velim ti si na mnogim slikama uzme, kad jednom budem imao vremena, možda ću negdje naći, postoji na ovom arhivu. E sad, tu je, dakle, to opišem, tu spominjem oporbenu klubu. Mi smo se i družili od 89. 90. pa sve do 2000. Ja sam silno ponosan i na dolaske i Vlade. I sad ću pokazati nekoliko fotografija na toj takozvanoj oporbenoj klubi, pa je godinama smo se, 10 godina sretali. I to su bili ugodni razgovori. Iako nemojmo zaboraviti, Vlado nije bio običan čovjek, je težak za razumijevanje, je bio intelektualac, je imao prosječni um, i da ja nisam imao jako dobru školu sa takvim ljudima, to je bio moj dugogodišnji prijatelj, Vanja Radauš, kojega ja sam svjedok, mada ne nego je ubijen, ja tvrdim da je ubijen, bio sam kod njegovu ateljevu. I kad ikoga bude zanimalo, detalji su više nego očiti. Taj čovjek je bio bedar, bio je zahtjevan, užasavao se grupama i hvala Bogu da se nakon njega polože neke ispite, inače ne bi niko Vlade došao. Ja ću sad, treba, sad sam napomenuo, dakle, 74. 25. travnja je ubijen Vanja Radauš. Ja sam sretan da potomca nisu ubili, ako sasvim sigurno su ga probali ubiti, što bolešću, što neimaštinom. Ja sam se uvijek čudio radi čega, kako je pao odabir da ja budem osoba povjerenja. Pa dobro, ljudi su pratili ko šta radi, bio sam mlad, bio sam puno mršaviji nego sada, a mi oprostite. Ja sam nakon 71. 72. kad je oporba, dakle, krema marša intelektualna, bila zatvorena, druga se je prodala, ja sam nastavio svoje sitne provokativne akcije i uspio sam. Dakle, to je, ja sam silno ponosan na to. Mene pozvao, ja sam pisao da vam se više jedan članak, tako kako da Narodna banka Jugoslavije zaradi silne pare. Preslikao sam praksu kovanja u Njemačkoj Saveznoj Republici i
uzirati 5 maraka, pa ovo ono, pa onda bi mi to mogli kovat, pa sam da se prikaže maršal Tito, jel? Ne bezimena brojka kak je bila na 5 maraka u sredu, nego maršal Tito, a od traga naravno, protopartizanka, naravno, pa onda tako nešto, lijevo desno, ali uvalio sam i ideju o kovanju, o kovanju sakralnih objekata u Dalmaciji. To je naša povijesna baština. I Velimir Drecun, koji je bio direktor direkcije Trezora, pozorno veli, pa čovjek mi to iskoristili za kovat će se za mediteranske sportske igre, 78. će se kovat, za 79. maršal Tito je pokrovitelj. Ja sam uspio napraviti ono što, sad sam ponosan, s jedne strane maršal Tito, s druge strane su naše najpoznatije katedrale. Evo je, najprije je to Split, poznajem svi, Peristil. Evo ga, Trogir, poznati pred Trogirskom katedralom La. Evo vam Šibenska katedrala. Najljepši koncert koji sam ikad čuo, to je bio u Šibenskoj katedrali 71. u rujnu i počast, evo, to je otkovano, to je otišlo u svijet, otišlo je i Sveti Donat, otišlo je u svijet, evo, to je kovano, a onda vidite i to je bilo pod maršalom, evo, ja smatrao sam, dakle, vjerojatno na temelju toga, iz Prirodne banke ljudi iz propagande su znali to s čime mulja, jel, kako, ne može, ovo nije mogo predložiti, odavit ću vam kazati, budite sigurni. Evo, ja ću reći sad ovako, pokrovitelju mediteranske prosigrate, krajem 79. su odrezali noge, sad se malo osvećujem, 3. svibnja 80. u Splitu, u 3 sata i 5 minuta je objavljeno na stadionu Hajduka da je predsjednik Tito umro. Užasno su svi plakali. Kad je od 2000. do 2003. došao predsjednik Mesić ili je došao Račan ili tako, tamo su se jako galamili protiv tog dijela jatrovi demokratske vlasti. Cijeli život sam se pazio da me ne prokljuve. Imao sam odmah od Dalibora Brozovića koji je bio proljeća, ali on je imao pasošku, to u Rusiju. I svaki put kad dolazi u Zagrebček koji je avion za drugi dan, uvijek me pitao, dobro, pa s kim se družiš, pa ko je ovo i tako dalje. I ja sam se tog čovjeka bojao, ja priznam, to možda neopravdano, za razliku od toga, Zvonimir Červenko, koji je 2 godine odslužio, kasnije bio general, stožerni, prema njemu sam uvijek imao povjerenja, Božo Kovačević bi mi mogao biti svjedok, da smo se družili. I sad ću pokazati još samo kako smo nastavili, ovo je već nekaj 2006. godina, već smo imali samostalno u Hrvatskoj, rat je prošao i onda smo se po kojekakvim seoskim, neću reći zavama, skupovima, borili za demokratizaciju društva, vidite i budućeg predsjednika države. Bili smo zabrinuti za demokratizaciju, jako. Čedom Plica, evo vidite, bili smo. Meni je upoznao Vlado Gotovac sa Čedom Plicom. Krasan duh, ja sad razumijem Vladu Gotovacu, bio je pametan, a nije bio agresivac, ali se krasno, nije nametao svoju pamet, lijepo se družili, meni je bilo krasno, s njim se družili. A ovdje smo se nalazili u šumi, evo. Tu, ja mislim da se ovdje svidi i Elizabeta, evo je Elizabeta, suprotno Božno. Tu smo se ipak više zabavljali nego što bi se morali. Ti si pekao došli, ali se vidim, Vlado Gotovac, evo ga, sad ćemo naći Simon, a ne,
tu je došao i Mesić je bio, imamo i Degena, jel? On mi je susjed na Brdu i družili smo se, raspravljali, pokušavali smo napraviti nešto. Evo, to je još jedan izuzetno, Simon, hvala ti Simona Madolic. I ovo bi mogla biti jedna od zadnjih fotografija, ja mislim bio je Rujan, 2000. Tri mjeseca prije nego je preminuo Vlado, moguće da je to njen ili vodim doma da nije prav. Ali on bio i u Rujnu ste bili 2000. Ja sam kopao slike, nisam ovo naći načiću. On se opraštao od te šume. Evo ga. I... A, evo ga sad tu, Savka preminula, Martin Špegelj, nažalost je teško povestno. Terapija. Liječki Stipe ima i moje glave ovdje. Ovo je slika nas. Cijele ove godine. Nestali su prijatelji. Nažalost, neki su otišli na vječna lovišta. Mnogi od nas za 10 godina više nisu se boriti. I ja sam, umjesto zadnju sliku, ja sam tužan što se to društvo raslao. Ali reći ću vam, nisam htio biti patetičan, sad sam pročitao. Vladu znao ponekad biti patetičan, nije to ni strašno. A onda, kako ono što sam napisao, puno bolje je Vlado napisao. Danas mi je posve jasno da sam precijenio moralne vrijednosti hrvatske nacije i oni koji se za nju bore. Ja vam se ispričavam. Dakle, mislim da je vrijeme da vam pustim brod. Hvala vam. Sad ste imali priliku vidjeti fotografije na kojima je bio Vlado Gotovac, a sad ćemo čuti jedan do sad neobjavljeni intervju s Vladom Gotovcem, koji će prezentirati Giga Gračan. Ušutkajte pjesnika i bit će manje riječi među nama, manje slučajnog sjaja, manje tajanstvenog leta. Sigurniji bit će trenutak, a izgubljeno bit će doba. Zbog glasa koji nitko od nas nije zaboravio i koji ćemo nakon ove moje kratke introdukcije slušati još kojih 5 minuta, zamolila sam za mogućnost da nas isprati upravo on. Snimka je to jednog fragmenta. Fragment se i u njoj pojavljuje kao jedan od ključnih Gotovčevih pojmova uz slobodu i pojedinca. Početkom studenog godine 1990. pazite prije točno 20 njih, u Dubrovniku je Hrvatski centar PEN-a organizirao jednodnevni susret predstavnika pet centara zemalja, takozvane pentagonale, jedne od preteča srednjoevropske inicijative. Zemlje članice bile su Austrija, Čehoslovačka, Italija, tada još Jugoslavija i Mađarska. Ni pola godine nakon konstituiranja te međunarodne političke, ekonomske, kulturne i znanstvene organizacije, Hrvatski PEN sa svojom novoizabranom polednom upravom promptno uočio okvir za transnacionalni dijalog i dubrovački skup naslovio pitanjem što je književnost novoj Europi. Jer, kao što će kazati tadašnji predsjednik PEN-a Slobodan Prospero Novak, književnost postavlja naš. Za treći program Hrvatskog radija, tada Radio Zagreba, snimala sam skup i izložila 30-minutnu emisiju koja međutim nikad nije emitirana, ali je sačuvana u radijskoj arhivi. Za razliku od najmanje 20-ak Gotovčevih tjednih audio kolumni s početka 1990-ih, koje su obje čuda većinom nestale, pa ih nije bilo moguće transkribirati, jer je Gotovac svakotjedno govorio, on je pisao takako, i objaviti tiskom, što je radio učinio svim svojim kolumnistima iz tog razdoblja.
zamenom šlihom ili nalog s ko zna kojeg višnjeg ili previšnjeg mjesta. Bivalo je takvih naloga tih godina, ako se Šekspirovskom frazom višnjem ili previšnjem mjestu nije sviđala gluma, ali ja sam ono što je izgovoreno. Bizarna je akcidentalija da je upravo ne emitiranje te emisije prekinuta barem desetljetna razmjena između trećih, odnosno kulturnih programa, zemalja tada još i takako Jugoslavije. A za eventualno publiciranje ovog priložića pokušat ću u manje više raspršenoj Penovoj arhivi ući u trag barem popisu sudionika. Iz emisije se razabije da su od naših jednaca, osim predsjednika Pena, sudjelovali Nikica Petrak, Velimir Visković i Tomko Barojević, a sigurno je bilo i drugih. Jedan od ne naših jednaca, Čeh Antonin Lim, tada u pariškom egzilu, bio je izgovorio i proročansku rečenicu: Europa je program za sljedeće stoljeće. Tih se godina, zbog krize magnetofonskih vrpci, nije arhivirala bruto snimka, nego samo finalna emisija. Zbog toga ne mogu ovdje ponuditi sve što je tada prodala skupinovniku izreka. Možda većina vas ne zna da je Gotovac ne tako davno, manje više neuvijeno, optužen za govor mržnje. Optužnica je osvanula u listu novina prije 3 godine. O potpisniku toliko nisam imala pojma, te sam se kod nakladnika Hrvatskog novinarskog društva raspitala je li možda posvijetio pseudonim, da znam na koga adresirati takozvano reagiranje. O ne, odgovoreno mi je kolega Pero Jurišin, nadasve je plodan pripadnik profesije, ala multipolnica. Govor mržnje je prema plodnom kolegi, koji je samo prenio, što tvrde neki, Gotovac egzemplarno prakticirao u svojem nastupu ispred komande 5. vojne oblasti godine 1991. Ne bih se začudila ako bi kolega i ti neki, ako su ovdje kojim slučajem, i u ovih 5 minuta detektirali sličnu gadost ili ti govor mržnje. Dužnost mi je upozoriti da kvaliteta snimke nije na osobitoj visini, za što rukuju snimatelju, a vama isprika. Lijepo molim snimku. Raspravljajući na problem, mi smo zapravo izvršili, kako se iz svega vidi, jednu, da se poslužim postmodernističkim rječnikom, jednu raspodjelu sektorskih igračih karata. Svaki od nas je opisivao jedan sektor ili jedan segment ili jednu razinu problema u kojima se krećemo i svaki od nas u toj razini očigledno govori o činjenicama koje nas pogađaju u sferi o kojoj raspravljamo. Ali ono što ostaje u pozadini svega toga i što bi moglo eventualno ovu dramu s fragmentom koja se zbiva ovdje, a i inače, privesti bilo negativnom, bilo pozitivnom rješenju, još nismo dotakli. Timlević, jedan naš veliki pjesnik, svoje dobro je rekao: zaglavit ćemo u fragmentu. Kao da je u dosluhu s njim Eliot pisao one stihove o trčanju miševa po staklu razbijenog svijeta, da tako kažem. Fragmentarnost je očigledno već dugo, duboka svijest u našoj kulturi i ono što danas nazivamo u postmodernizmu nestankom velike naracije, što je zapravo jedan pomalo špenglerijanski prijevod Heideggerove skrbi za okretom, jer je i Špengler govorio o nedostatku orakula i svete knjige, očito govori o tome da smo izgubili ono uporište iz kojega je doista moguće cjelovito raspraviti sudbinu u kojoj se nalazimo. Ja bih zato podsjetio upravo na te činjenice da budemo posve svjesni toga da deskribirajući sfere i odnose u temelju svom živimo u poslemašnjoj neizvjesnosti, da u temelju onoga što govorimo živi duboka tjeskoba činjenice da raspravljamo o sebi iz dva aspekta, iz nedostatka temelja, iz jedne potresne,
strašne fascinacije koju je u nama izazvala činjenica da je čovjek sposoban za tako strašno zlo. Znati da prebivaju bogovi tu i da im se obraćamo, značilo bi možda ovu našu krizu zahvatiti u samom njezinom korijenu i izbjeći iz naše tragične i teške fragmentarnosti. Čini se da u ovom trenutku za bijeg imamo samo nešto, ime, Nova Europa. To je pred nama kao nekakav fantom, ne san. Jer ako bi bilo koga od nas sad upitali što je ona zapravo, sva određenja biti će samo obrtanje naših strašnih iskustava. Stavit ćemo pozitivni znak na ono na što nas strahota upućuje. Ustat ćemo protiv poniženog i uništenog čovjeka, protiv zla koje ga je zadesilo u svim oblastima i na najstrašniji način. Branit ćemo banalnosti, najdublje i najteže banalnosti našeg svijeta. Slobodu, pravo čovjeka da opstoji, pravo čovjeka da slobodno misli i tako dalje. Pred novom zavičajnošću mi se uvijek bojimo da ćemo završiti u totalitarnom kolektivizmu. Meni se čini da s obzirom na vrlo različita povijesna iskustva između dijelova Europe, na povlašteno tragičan položaj istoka i židova koji su zajedno s tim istokom u obe varijante iskusili njegov užas, moramo prihvatiti jednu lucidnu ideju, ne kao rješenje, ali kao prostor u kom ćemo moći u miru pokušati da se okrenemo bitnom pitanju, a to je rješenje jednog arhipelaga ili niza arhipelaga u kojima će svatko od nas u ovim krhkim cjelinama i nedefiniranim, ali u nekim prisnim bliskostima koje nam je nametnula dosadašnja povijest, pokušati u punoj slobodi komunicirati onoliko koliko je potrebno, ali i čuvati ono što arhipelag čini arhipelagom. Ne u banalnom smislu, nego kao unutarnji imperativ, kao osluškivanje dviju činjenica. Činjenice da danas više onog svijetog nema i činjenice da nas u svakom trenutku svaki vokal i konzonant podsjeća da smo negdje prismo samo na jednom mjestu. A to mjesto trebalo bi jednog dana biti ono istinsko i pravo mjesto koje uvijek fascinira kad se misli o Grcima, o tim malim gradićima rasutim, tako usamljenim, a tako velikim, mjesto gdje će biti bogovi, gdje ćemo ih susresti, ne zaboravljajući jednu veliku istinu koju stalno ponavljamo, ali od koje nas ovo doba neprekidno udaljava, a to je da bogovi uvijek govore pojedinci. Svoju pjesmu gdje nije bilo ni jedne rime. Pa kako je to pjesma, po mom mišljenju, jedna mi je uspjela, poslije sam prebacio se u muziku. Međutim, služio sam pokorinjeći. Međutim, odišao sam na medicinu, imao sam sreću da pred 40 godina osnujem prvu koronarnu jedinicu u ondašnjoj Jugoslaviji, koja je promijenila zapravo napravljenu biotehnološku revoluciju u medicini, totalno promijenila način rada, ali i usmjerenje. Neka su političari svi išli u vojnu bolnicu, jer je ta vojna bolnica bila u
u osnovi jako dobrih slučnjaka ima, ali bila je i zaokružena sa sigurnošću da ne bi niko ih mogao dotaknuti izvan medicine. Ali kad se nastala jedna tehnička mogućnost, onda su više manje svi se vratili i obratili u Vinogradsku bolnicu koja je tada dokončila ima. Jedan među njima je bio i kolega koji je, kojeg sam jedno bio zapazio za vreme studija kao stipendista vojni, Janković se zvao, koji je bio liječnik u Lepoglavi. I jednog dana on meni dođe, telefonskim zavoli me, on ima nekih svojih problema, ja ga sam ga se jedno sjećao i tako smo uspostavili kontakt. I onda mi on dođe jednog dana i kaže na kontroli, ja bih te kolega zamolio, imao jednog koji je meni jako drag, kojeg zapravo dosta muči taj zatvorski sistem, a nije ni sa zdravljem dobro, bili ti njega pogledom. Ko? Vladu Gotovac. I onda sam ja, tada kao mladi kardiolog, otišao u Arinju prije toga da se informiram, nisam imao pojma, i tada sam upoznao jednu izuzetnu osobu koja me impresionirala, a to je Vlasta. Ona me impresionirala sa svojom čvrstinom, jer ja sam išao sa strahom, kad su mi rekli, i išao sam paralelno sa nekim grupom ljudi, pa shvatio brzo, u broju četiri mislim, da uđem u haosto i da se tada dogovorimo što bi trebalo da mu možemo nešto pomoći. Bio sam u tri navrata, u jednom prilikom sam upoznao mladu Anu koja je morala ići na klavijer, mislim, jer je muzički, i otišao sam do Vlade, jasno, posle toliko vremena mi smo se tako izljubili i srećali svih naših samodoša i ostalih stvari i pomogao sam mu i vidio sam zapravo velikog zdravlja i da sam mu jako pomogao. Ono što me zapravo mi se svidio dvije stvari. Prvo, jedan kolega koji je zapravo iz Niša bio i koji je tamo bio pouzdan, se shvatio veličinu samoga Vlade i zahtio mu pomoć. I drugo, videći jednu fenomenalnu koju smo danas još čuli, suprugu koja je vjerojatno isto velikog značaja bila da je Vlada postavio ono što je bilo. Hvala lijepo. A ja govorim svima vama. Napravimo pauzu.